Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Svima nam se to desilo. Sjediš na predavanju ili na sastanku i prije nego što to i shvatiš, ti poleti, staviš olovku na papir i krećeš praviti crtež, švrljotinu, jednom riječju doodle. Kreativni umovi širom svijeta pozvani su da stave svoje crteže na papir i prijave se za najnovije izdanje Red Bull Doodle Art, gdje bi ih njihovo umijeće moglo odvesti sve do svjetskog finala u Amsterdamu. Naškrabaj svoj put do svjetskog finala u Amsterdamu, zgrabi sada svoju olovku, pusti mašti na volju i počni stvarati svoj doodle. Posjeti redbull.com i prijavi se jer Red Bull Doodle Art je tvoja prilika da ostaviš svoj trag u bezvremenskoj umjetnosti crtanja. Ne moraš izlaziti samo na ispite. Gledaj studomat.tv, čitaj studomat.ba i saznaj koja su to najzanimljivija studentska dešavanja. Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život.